Prošle su točno tri godine od razornih potresa koji su pogodili Sisačko-moslavačku županiju. Uz golemu materijalnu štetu koja se procjenjuje na više od pet milijardi eura poginulo je sedam osoba, od toga pet u majskim poljanama a preostali u žažini i petrinji. Objetnica potresa prilika je da se sagleda kakva je sada situacija na terenu i kako napreduje obnova. Najprije se prva godina provela 21. godina. U spašavanju ljudi, pomaganju, tu je Caritas puno učinio i e, intervenirao gdje god se trebalo pomoći, čisto humanitarnom pomoći ljudima. Onda i to su se ispitivale tek te ruševine i koliko je bilo šteta da bi se tek u dva godini prionulo sistematskim ovaj, izradama projekata koje su tek zapravo sad u ovoj tri godini se počeli ovaj, primjenjivati. Znači, mi smo prve ugovore za eh, obnovu i gradnju eh, porušenih i oštećenih crkava pisali tek u veljači ove godine. I tek u veljači neke, znači čak i ožujku su krenuli u obnove. Od ukupno 30 srušenih ili teško stradalih župnih crkava, dvije su već obnovljene, ona u Kravarskom i Hrvatskom Čuntiću. Trebali smo još pet crkava jer se završavaju upravo, ali ipak još nešto nedostaje i da baš forsiramo, nismo htjeli, pa će to biti početkom sljedeće godine, dakle negdje će biti posveta crkve, ako je bila teže srušena, jak je novi oltar morao doći, a drugdje će biti samo blagoslov. I otvorit će se znači za bogoslužje i za početak normalnog služenja tim crkvama za liturgijska slavlja. Druge crkve se, koje imaju stvarno velik, e, veliku štetu i velik posao e, neće vjerojatno do kraja sljedećeg godine, ali većina će se sljedećeg godine obnoviti. E, mislim na ove malo složenije obnove, to je obnova katedrale i to je obnova e, Svete Marije Magdalene u selima pa i Žažina je tu i Pokupsko. Brzo se očekuje i završetak radova u Marijanskom svetištu u Gori. Obnova se ostvaruje zahvaljujući donacijama dobrih ljudi, ali i sredstvima ministarstva i fondova Europske unije. Imamo dobru nadu da idemo nekako dobrim putem i svakako da moram zahvaliti ministarstvo kulture, a onda i e, Europskoj uniji, jer ta sredstva, to su zapravo naša sredstva koje mi ulažemo u Europsku uniju, ali e, takav je princip da se iz tih sredstava obnavljaju spomenici kulture. To su velika sredstva, to mi ne možemo nikako e, ni sanjati da bi crkva sama ni skupila, niti bismo mi mogli od nekih svojih izvora to, to, ovaj, platiti i zato se moramo zahvaliti e, u tom smislu. Osim što su u potresu stradali sakralni objekti, mnoge obitelji ostale su bez svojih domova. Stoga je od velike važnosti da obnova kuća ide što brže, kako bi se stanovnici ovog kraja mogli što prije vratiti na svoja ognjišta. Mnogi su se onda nastanili želeći biti blizu svojim porušenim kućama u kontejnere. Evo sada je to završeno i svi su se ljudi e, izmjestili iz kontejnera, više nema dakle, kontejnerima ljudi u našoj biskupiji, ali ima u tim stambenim objektima gdje su opet na stanu, koji nije njihov nego državni i tu će biti dok im se kuće ne obnove, znači još nije konačno rješenje. Ali da se obnavlja, puno se obnavlja, naš karitas je puno i u suradnje s drugim. Posebno se istaknuo karitas Sisačke biskupije, pomažući obitelji s mnogobrojnom djecom. Naša je ovoga, posebna naglasak stavila akcija za obitelji 5+, dakle za obitelji koji imaju ili više djece. Tu smo sagradili tri kuće, tri kuće smo kupili, obnovili i još se pomoglo dvijestotinjak obitelji u materijalu, vaučerima davali smo dakle im e, sredstva da si kupe ono što im je baš e, potrebno za samu sanaciju i tu se e, znači pomoglo mnogim obiteljima, tako da vjerujem da i evo državna pomoć i što se sada e, intenzivnije radi na tome će doneti ploda i da će se čak ja se toplo nadam, neki i vraćati koji su otišli ili svoj nekoj rodbini ili u Zagreb ili u nezemstvo, kad vide kad im se urede kuće i kada će vidjeti da su ljepše crkve i da su uređeniji gradovi i mjesta odakle su otišli imati želju na svoje ponovno doći. Veseli činjenica da se rezultati obnove polagano vide. Međutim, bez dugoročne strategije sveukupnog razvoja ovog kraja i demografske revitalizacije, obnovljene kuće i crkve mogle bi ostati prazne.